Istina i laž. Ako vas zanima ova tema, ostanite uz video. Veliki pozdrav i veliko poštovanje svima koji gledate ovaj video. Čovječanstvo danas živi na laži. Dobro nam je poznat svima biblijski citat gdje Isus govori: ja sam istina, put i život. Nije to bez veze. Društvo u kojem danas živimo, gdje važnu i vodeću ulogu igraju mediji koji su veza i posrednici između vladara ovog svijeta i ostalog naroda čovječanstva, mediji su nosioci laži. Znamo tko je nosioc laži. Nosioc laži je Sotona, zaklanjač istine. Život ima smisla samo kad ga živi čovjek, a čovjek može samo živjeti na istini. U današnjem društvu na svaku istinu dolazi najmanje 10-20 laži i čovjek jednostavno u toj masi, u tom loncu ne može odabrati ni prepoznati što je istina. Sjetimo se još nedavno, unazad 4 godine, kad je velika pošast harala svijetom. Mi nismo znali istinu, mi istinu ne znamo niti danas, nikad nam je nisu rekli zašto, zbog čega, s kojim ciljem, otkuda i tko. Također u isto vrijeme se pojavilo i spas za tu veliku pošast, što također kasnije se pokazalo s velikim posljedicama po čovječanstvo, ali ni do danas nismo dobili istinu, odgovor. Tko, zašto, s kojim ciljem, zbog čega, s kojom namjerom. Demokracija koju nam danas serviraju, koja bi trebala biti najuzvišeniji socijalno-društveno-moralni čin svakog društva, je ništa drugo nego mogućnost i opcija gdje 10 umno poremećenih osoba vlada sa 9 pametnih, znanstveno obrazovanih, akademski obrazovanih osoba samo zato što su brojčano veći, ima ih više. Dakle, to je samo kolektivna skupina s tendencijom da preglasa brojčano i nadmetne svoje interese ostalom društvu. Čovjek kao biće ne može znati sve. U svom životu usko se specijaliziraš za jednu granu svoga djelovanja u skladu sa svojim obrazovanjem. Tako da većinu nekih drugih odluka donosiš na temelju intuicije, vjerovanja, uvjerenja, društveno-kolektivnog stava, a da ne znaš istinu. Upravo tu je ta činjenica da ako imaš nasuprot istini jednu laž, mogućnost za pogrešku ili uspjeh je pola-pola. Međutim, ako imaš jednu istinu, a 4-5 laži, tebi se bitno umanjiva mogućnost za istinom, odnosno za rješenjem. Istina je rješenje. Apsolutna istina je samo dragi Bog. Na zemlji svaki čovjek ima svoju istinu, međutim, to nije istina. Istina u ovom zemaljskom životu je Bog. I upravo se naše djelovanje u ovom životu, gdje od momenta kad smo se rodili pa do same smrti, mi tražimo istinu, koju nam stalno sakrivaju. Samo život na istini nosi rezultat i uspjeh, a upravo zbog toga nam tu istinu i sakrivaju. Namjerno nam svakodnevno nadmeću lažne varijante kako bismo mi sve teže i teže odabrali istinu. Sad ćete reći, pa dobro, ništa nisam rekao novo. Pa jesam. Zamislite da bolujete od neke bolesti. Imate 10 opcija, samo jedna je istinita. A vi niste liječnik, vi ne znate. Kakve su šanse da vi odaberete intuitivno, uvjerenjem, vjerovanjem, ispravnu terapiju, ispravan lijek? Ako bi nasuprot jedne istine bila samo jedna laž, postotak bi bio veći. Ovo je sada brutalno kad kažem o zdravlju, ali tako u svakodnevnim životnim situacijama mi moramo pronaći istinu. I nije bez veze što je Isus rekao: ja sam istina, put i život. Kod čovjeka ide drugačije. Dobili smo život, ali samo na istini možemo uspješno savladati ovaj životni put.
onda će on biti ispunjen milošću sa rezultatom, s uspjehom, blagoslovom. Samo na istinu. Na laži nećemo putovati daleko. Nećemo putovati uspješno. Nećemo putovati bezbrižno, sigurno. Nećemo imati rezultat. Upravo oni koji vladaju ovim svijetom nam zaklanjaju istinu i podmeću laži. Zato ovo društvo, ovo čovječanstvo neće imati dalek put, nema dobar put, nema uspješan put, već naprotiv jako težak put. U sudskom sporu su dvije stranke, dvije strane. Svaka ima svoju istinu, a realnost je možda nešto sasvim stoto. U ovom životu istinu ne možemo prepoznati u realnom vremenu. Malen je broj ljudi koji su osposobljeni da bi u realnom vremenu mogli prepoznati istinu. Već ona uvijek dolazi kao rezultat. Kad se podvuče crta, kad se sve sabere, onaj dolje zbroj koji je realnost, to je istina u ovozemaljskom životu. Ovo je tema, uvod za ono što slijedi dalje. Hvala svima koji ste na kanalu, hvala svima koji gledate videa i pratite ovaj kanal i koji ste tim moralnih ljudi. Veliki pozdrav.